Ko se ulovio Mišlovku, pitam mog prvog današnjeg gosta, to je saborski zastupnik Mosta Nikola Grmoja. Dobar vam dan, dobro vam došli. Jeste li se uhvatili u Mišolovku koju vam je priredio Gordan Jandroković s HDZ-om? Pa oni su se uhvatili u Mišolovku i doveli u jednu nezgodnu situaciju da najvažniji zakon uoči izbora sada moraju ponovno slati u proceduru. Dakle, taj zakon je raspravljen 21. ja mislim u Saboru i meni nije jasno zašto odmah sutradan možda nije bilo glasovanje. Bilo bi dovoljno vremena da se do ovog datuma o kojem oni govore, jer predsjednik ima rok 8 dana da potpiše zakon, morao bi predsjednik, ako poštuje Ustav, potpisati to i ne bi bilo nikakvih problema. Dakle, oni su vrlo vjerojatno iz nekakve komocije glasovanje stavili 28. i ja mislim da je tako bilo i predsjednik je u roku ovom ustavnom potpisao. Sad je li on odugovlačio namjerno, što je tu bilo, ne znam, ali evo naša zastupnica je uočila. Sad je Jandrokoviću, dakle, problem što zastupnici čitaju Narodne novine gdje se objavljuju svi zakoni, što je naša zastupnica to uočila, valjda je to nekakva mišolovka, da ona danas nije istupila. Ja ne znam bili to uopće bilo primijećeno i sada on priča da su oni to promišljeno napravili. Naravno da nisu, jer da su išli to upozoriti javno što radi predsjednik, istupili bi u javnost odmah i rekli da zakon nije na vrijeme stupio na snagu, odnosno da je objavljen u Narodnim novinama nakon onog datuma koji stoji u samom zakonu. Tako da je jasno da se žele sada izvući iz jedne jako neugodne situacije gdje zakon je ih i onako struka, razno razne udruge koje se bave demokratskim procesima, oporba optužuje da je protuustavan, da nije dobar, sad ga još moraju ponovno raspravljati u Hrvatskom saboru, tako da ćemo imati u Hrvatskom saboru vrlo vjerojatno idući tjedan ponovno raspravu o izbornim jedinicama, ne samo o datumu, jer će u tim izmjenama i dopunama zakona biti samo izmijenjen datum, nego ćemo imati raspravu o cjelokupnom tom izbornom paketu. Tako da ja razumijem očaj predsjednika Sabora i razumijem da ih uvijek u očaj bace zastupnici Mosta koji sustavno obavljaju i kvalitetno svoj posao. Samo da pojasnim nešto, nisam pravnik pa moram pitati. Dakle, mi ćemo imati ponovno kompletnu proceduru za ovaj zakon, jer on što de facto nije stupio na snagu. Da, dakle, bit će izmjene i dopune zakona, samo ovaj dio koji se tiče datuma to će izmijeniti. Dobro. Ali vi ste svjesni da u raspravi o izmjenama i dopunama zakona će biti cjelokupna rasprava o tom zakonu o izbornim jedinicama. Nećemo samo raspravljati o tom datumu kad zakon stupa na snagu, raspravljat ćemo o ovom šlamperaju njihovom koji se dogodio, sramoti za vladajuće, ali i cjelokupnom tom zakon o izbornim jedinicama. To je sasvim jasno. Vjerujete li vi da je bio neki sastanak u HDZ-u kada su shvatili, kaže Jandroković, da su shvatili na vrijeme oni u kojem su problemu, da je bio neki sastanak na kojem su rekli ne, nećemo ići sad odmah objaviti što se događa, nego ćemo pričekati da se netko uhvati u Mišolovku? Ne, ja sam uvjeren da je bio sastanak u HDZ-u i da su rekli ajmo pričekat, možda nitko ne shvati što se dogodilo i možda ovo ovako prođe. Ja sam uvjeren da su oni tako razmišljali. Ako prođe, onda ćemo već nešto vidjeti što ćemo napraviti. Ići ćemo u te izmjene, jer moramo ići u izmjene. Jednostavno, situacija je takva kakva jest. Mislim, čini mi se da se itko odlučio, jer kaže Jandroković da su imali savjeta da to nije bitno, ali meni se čini da bi to bila potencijalno tempirana bomba za dugo, dugo u budućnost ako postoje dvojbe oko toga kada i kako zakon stupi na snagu. Ne, oni su sigurno, dakle, procjenjivali da li prešutjeti, što napraviti, pustili su par dana, ali sad kada je to zastupnica Selak Raspudić otkrila, njima bi bio ogromni problem u izbornoj godini da oni sada ne naprave te, nego da tvrde da je sve u redu, da nisu oni za to krivi. Oni sad moraju ići s tim izmjenama i dopunama zakona i doveli su se u jednu jako neugodnu situaciju. Ali da razjasnimo i ovu situaciju, jeste li u dosluhu sa Zoranom Milanovićem? Je li vas Zoran Milanović upozorio na ovo? Jer malo prije Milanović vrlo brzo reagira na ove izjave Gordana Jandrokovića, kaže da nije HDZ-ov ili saborski pisar, da je on svoj dio posla obavio u roku. Dakle, ko pozna kako Marija Selak Raspudić radi svoj posao, zna da je to jedna od rijetkih zastupnica koja svaki zakon pročita, redovno prati saborsku proceduru, i ona mi je to rekla
jutros kad je došla u Sabor da je to uočila, da će to pitati ministra, ali ni ona sama nije bila svjesna da će ministar najaviti izmjene i dopune zakona. Ona je mislila da će se oni vaditi, reći nismo mi odgovorni, da se neće dogoditi oko ovoga ovakva priča i velika tema. Tako da, evo, ovo je samo pokazatelj da treba... Jeste li komunicirali sa Milanovićem? Nikakvih kontakata nismo imali, niti je, ne znam je li uopće predsjednik bio svjestan da će do ovoga doći, jer se on sad vadi, on kaže da je sve napravio u ustavnom roku, da ne treba biti nekakav pisar vladajući, tako da u tom smislu... U svakom slučaju, kad smo pomislili da je priča o izbornom zakonu završila na način na koji je već završila, evo je opet. Da. Pritom, ispravite me ako griješim, najčešće u zakonima piše da će stupiti na snagu danom objave u Narodnim novinama. Ovdje je netko želio biti malo napredniji i ambiciozniji prilikom pisanja. Ma ne, nego ovdje se željelo ispoštovati taj rok koji je dao Ustavni sud, da se do tog roka treba ići u izmjene, a sami su odgovorni što nisu prije proveli ovu svu proceduru koja se mogla provesti. Dakle, evo, rekao sam da su mogli odmah nakon te rasprave u Saboru organizirati glasovanje o jednom ovako važnom zakonu, a ne dovoditi se u jedan vremenski tjesnac da im se dogodi ovo što im se dogodilo. Idemo dalje, idemo pogledati što se događalo sinoć i noćas u Hrvatskom saboru. Priču znate, ministar Grlić Radman 4 godine je zaboravljao upisati dividendu koju je primao od obiteljske tvrtke Agroproteinka u iznosu od 2 milijuna eura ukupno. Tvrtke koja je ujedno jedina takva tvrtka u Hrvatskoj, pa je de facto monopolist tvrtke koja intenzivno surađuje sa državom. Sve to bilo je dovoljno opozicionarima u Hrvatskom saboru da zatraže ministrov odlazak. Mi smo imali jednog HDZ-ovca koji je govorio srame koliko nema. Sad izgleda da je ministra sram koliko ima. Pa dogovorite se, je li sram sramotno ne imati ili je sramotno imati i na koje načine steći. Dakle, džentlmenska ta ponuda ministru Grliću Radmanu bi bila, pošto je on to previdio i pošto je to za njega sitnica, da ostane ministar, mi ćemo ovaj zahtjev povući, a on taj iznos neprijavljene dividende neka uplati u jedan fond za pomoć slavonskim seljacima stradalim u svinjskoj kugi. Kaže tako Stier, Grlić Radman nije zloupotrijebio položaj. Mi to ne znamo. A znate zašto to ne znamo? Jer mi ne znamo gdje je njemu 2,5 milijuna eura. Ne znamo je li taj novac uložen možda u neko drugo trgovačko društvo za koje on lobirao kao ministar, kao što je činio u slučaju Fortenove u Njemačkoj. 2019. je tražio uputu kako imovinsku karticu popuniti. Nakon toga, 2019. fula, 20. fula, 21. fula, 22. fula, 23. fula, fulao bi i 24. da se ovo nije objavilo. Ili filmskim rječnikom, oče centrala da pogreši jednom, ali neće 100 puta. Pa kolega Grbin, odakle baš vi? Odakle baš vi koji znamo da ste nakon za odvojeni život uzeli protuzakonito, oštetili i proračun, i javni interes, i nikada niste rekli gdje je taj novac završio. Kolega Habijan ide ad hominem, ali mi je drago da priznaje da je sve ovo što je rekao kolega Grbin točno. Znači, vi nemate ništa protiv ovoga što je on rekao, ali kažete odakle baš vi. Ja vam zahvaljujem na tome. Možda ste vi onaj prvi pjevac koji je kukuriknuo. Možda na sljedećim izborima, nakon što ne mognete stvoriti vladu, vi budete jedini kandidat, kao što je to svojevremeno bio gospodin Plenković. Podsjetit ću kako je govorio Grlić Radman 2022. godine. Rekao je, ja, moja obitelj i moja djeca, koja su rođena nakon proglašenja samostalnosti, sigurno možemo biti sretni u ovoj državi. U današnjem kontekstu jasnije su nam ove njegove izjave. Jer obitelji koje previde 2,5 milijuna eura dividende na računu su sigurno zadovoljne i sretne obitelji, ne moraju se brinuti. Kako je njegov otac došao u posjed firme od koje danas oni uzimaju dividendu, u koje je to vrijeme bilo, to je jako bitno naglasiti da je to bilo za vrijeme privatizacije Hrvatske i pljačke dok su ljudi ginuli u ratu, privatizirali su se firme. I kako baš da je njima dopala, kako to da mom čači nije dopala pa je zadnjih 15 godina života na zavodu za zapošljavanje. Pravo, stid vas bilo. Da pojasnimo i ovu zadnju konstataciju zastupnika Spajića. Moramo se najprije vratiti malo u prošlost, u 80. godine, kada je u Zagrebu postojala mesna industrija Sljeme. E, ta mesna industrija imala je pogon
OUR kafilerija, a kafilerija imala direktora gospodina Antu Grlića. E, taj gospodin Ante Grlić, znači u vrijeme Jugoslavije, prije toga dužnosnik Saveza komunista u Livnu, u Duvnu i u Dugom Selu, bio je direktor OUR-a, ovo znači Osnovna organizacija udruženog rada za mlađe, a onda 1990. i kasnije direktor Grlić Radman uspjeva privatizirati kafileriju i tako od nje izgraditi ono što danas poznajemo kao Agroproteinku. Na taj dio priče o Grliću Radmanu i njegovom ocu su više puta tijekom rasprave ukazivali oporbeni zastupnici. Zanimljivo je bilo već na samom početku kako su ga HDZ-ovci odlučili braniti. Agroproteinka posluje s državom jer je na javnom natječaju to dobila, ali 2017. kada Grlić Radman nije bio član vlade. Kako možemo onda optužiti da je zloupotrijebio položaj, da pogoduje kao ministar jednoj tvrtci kada tada uopće nije bio član vlade? Što stoji zapravo onda iza ovog napada? Ono što je kolega Hajduković i sam priznao. Napad na premijera, napad na vladu, napad na vanjsku politiku Republike Hrvatske koja vidi Hrvatsku kao snažnu zemlju unutar Europe. Zato smo ušli i u Schengen i u eurozonu. Glasovati za smjenu šefa diplomacije značilo bi glasovati protiv prozapadne politike Republike Hrvatske. I zato klub Hrvatske demokratske zajednice odbacuje takve političke napade. Niti Gordan Grlić Radman, niti Andrej Plenković nisu i ne bi smjeli biti hrvatska vanjska politika, osim ako mislite izvoziti korupciju i nepotizam. Tada to jesu. Tužno vas je, Stier, slušati ovo što govori. Da vi možete reći, nije problem što ministar nije prijavio 2,1 milijun eura, što ne zna ispuniti mirovinsku karticu, ako je do toga i ostalo. Ali vi kažete da je problem u prozapadnoj politici ministra Grlića Radmana. To je ispod svake razine. U svakoj zapadnoj zemlji bi s mjesta letio i ministar i vlada nakon ovog. Mnogi su ostali začuđeni više puta tijekom rasprave kako je Grlić Radman odlučio argumentirati svoju poziciju. U nekoliko trenutaka iznenađen je ostao i sam premijer. Pozorno pratite njegovu reakciju. 2019. godine, kad sam, evo, na prijedlog, naravno, predsjednika vlade postao ministar, što mi je bila doista čast, tada sam ja predočio javnosti imovinsku karticu i što je trebalo i što nije trebalo. I ja sam se 4 godine bavio svojim poslom. Ja vam govorim to otvoreno, iskreno. I ja sam vam rekao da sam pogriješio. Ali postoji odgovorno tijelo koje se za to brine. Ja sam s njima razgovarao, s povjerenstvom. Oni će utvrditi razinu prekršaja, donijet će mandatnu kaznu, kako god. Dakle, time se bavi povjerenstvo. A ja se ovdje više ne mogu sjetiti svega što sam govorio tada vezano za to. Ja sam se fokusirao na vanjsku politiku. To je moje opredjeljenje. Hrvatska vanjska politika, diplomacija. Bilo je tu i zanimljivih rasprava ne samo između Grlića Radmana i oporbe, nego između oporbenih zastupnika i zastupnika vladajućih. Zastupnik HDZ-a, gospodin Brkan, možda ste ga imali prilike već vidjeti danas, posebno u fokusu javnosti zbog priče o tome kako je interpretirao 90. odnosno 1990. godinu i demokratizaciju Hrvatske. Naime, ustvrdio je da je HDZ taj koji je raspisao prve demokratske izbore. Gospodin Milanović Litre je podredio članak 238. Omalovažio je sve zastupnike, uključujući čak i Mostovce, nazvavši nas svi korumpirani i kako li već. Molim vas da izrecite mu opomenu. HDZ je časna stranka. HDZ je stranka koja je uz pomoć hrvatskih građana dovela demokraciju u našu zemlju i raspisala prve slobodne demokratske izbore i dovela do dana današnjeg da i vi budete zastupnik u ovome Hrvatskome saboru. Ona nije zločinačka organizacija, kako ste je nazvali, a vi što ste ušli, ko zna kako, s koje liste u ovaj Hrvatski sabor i sad se ulizivate Mostovcima, ljubite se s njima, ne bi li opet ušli u sabor, nećete. Kolega Brkan je
uvrijedio sve članovi simpatizere Hrvatske demokracije rekavši da je HDZ raspisao prve demokratske izbore, a to je učinio Savez komunista Hrvatske. Dakle, vi tvrdite ono što neki odavno govore, da je HDZ jednako Savez komunista Hrvatske koji se prelio samo pod drugim imenom. Negdje kasnije tijekom večeri gospodin Grlić Radman odlučio je suprotno onome što su mu, sam je priznao, savjetovali njegovi kolege, još jednom uzeti riječ i odgovoriti na kritike oporbe. Bilo je vrlo zanimljivo. Uz ostalo saznali smo da što se tiče ministra vanjskih poslova u revolucijama se vrlo često koriste livor veli. Moji mi kažu, pusti to, nemoj reagirati tako, ali došao sam u Sabor pogledati vas u oči, jer vas rijetko viđam, a vi ste ovdje u udobnim stolicama, zabarikadirali ste se u bunkeru i pratite, naravno, na svoj način. A ovdje vidjeti kako izgleda premijer, kako je se kolega Božinović u stolicu zavalio i sam se ja izgledam turobno. Međutim, su barem kolegice zastupnice rekle da super izgledam, tako da mi je više važnije to mišljenje nego mišljenje koje dolazi od vas ovdje. Više puta ste istaknuli da predsjednik je vlade odlično govorio, ali vi želite vidjeti njegov nekakvi glas. No, to je vaš problem. Jer svatko vidi u nekome ono što nosi u sebi, prema tome ne može se biti dobar lošim ljudima ako su takvi. Vi biste vjerojatno revoluciju napravili, ono rašpe bombe ili vorveli, kao što se nekada useljavalo u velike kuće iz neznanja, pa su ljudi od parketa mislili da je drvo, pa su uložili parket i tako dalje. Žestoki su bili HDZ-ovci tijekom rasprave prema oporbenim zastupnicima. Evo dijelića njihovih poruka. A vi ste liječnica, psihijatrica, a ne znate prepoznati ni svoju dijagnozu, a kamo tuđu. To je žalosno. Otići ću ponosno svoje Sesvete i sa najboljim premijerom koje je Hrvatska imala u zadnjih 20 godina, a kako ćeš ti kao pobjeguša doći pred lice Jamba, koji ti je dao prvi posao dok su drugi mladići čekali i ko zna gdje su išli u svijet, a takav pobjegiša Jado koji je došao, kad te gleda Jambo je li ponosan. A što se tiče Mosta, moja saznanja o vama, moja iskustva o vama, nažalost, su takva da bilo bolje da o vama brinu neke druge institucije, a ne pravosudne. Pitajte gospodina Petrova ko je. Poštovani zastupniče Bulj, ja sam vas nazvao panjem prije par godina namjerno, ali nisam naslutio da ćete vi naslijediti Vicu Buljana. Nisam to slutio. Vama je supruga Ukrajinka i niste glasali za EU mamu. Zamisli koliko jadan moraš biti da to napraviš. U Saboru ste sa vaših mizernih 17 glasova zahvaljujući Ruži Tomašić. Pavliček, ovo su sve činjenice. Činjenice, pa točno. Točno. Pa ne, ali kažem ono što mislim, Pavliček. Smirite se, vi ste dolazili u HDZ, u moj ured i htjeli surađivati s nama, doći ćete i vi na red. Ovo što je on govorio je potpuno nebitno i bez veze. Euro je dobar, Schengen je dobar, nisu cijene narasle zbog eura, nego zbog pohlepe. Dakle, jadnici, pobjeguše, psihijatrijske dijagnoze. Sve to prolazilo je u Saboru tijekom večeri isključivo kroz one uobičajene proceduralne opomene. Ali, kada je Dalija Orešković rekla ovo, završila je izbačena na dva dana iz sabornice. Predsjedniče vlade, pažljivo sam vas slušala. Kada ste krenuli sa svojim izlaganjem, pa na ovoj temi naveli da je 35 zastupnika koje je potpisalo ovu inicijativu na ruskoj strani, da su zauzeli stav podrške Rusiji, moja prva pomisao je bila da ste najveće ruglo od premijera koje se pojavilo u Hrvatskom saboru. Srećom, to je tek bila prva pomisao. Kasnije je premijer napredovao u svom izlaganju, uzdigao se u svojoj retorici i obrazlaganju,
spas se od rugla od premijera kada je spomenuo da su u oporbi grintavci, grintava i ljubomorna oporba pretvorio u Majdu Burić. Lako vam je premijeru govoriti o tome da ovdje sve bilo po zakonu, jer ste zakone namjerno iskrivljene napravili. To je vaš najveći krimen. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa imalo bi najviše vaših predmeta da mu niste oduzele ovlasti sa inkriminacijom puno težom od one zbog koje je odluka donesena u slučaju Tomislava Karamarka. Gotovi ste sa vašom replikom. Vrlo ružno ponovno. Vrlo ružno. Vređate druge ljude temeljem njihove političke pripadnosti. To činite na osobnoj razini, ad hominem. Dakle, to radite često. Sada ste prešli sve granice i daću vam ovoga puta opomenu zbog ovoga što ste napravili. Ovoga puta ću vam dati opomenu. To vam je i treća opomena, tako da više ne možete sudjelovati u raspravi. Ne možete dakle, govoriti. U 20 sati i 13 minuta je predsjednik vlade Miru Bulja nazvao panjem. Niste reagirali. Nemate mi pravo oduzeti opomenu jer sam govorila kolegice u minutaži moje Orešković, replike. Jako dobro važem ono što se izgovara. Vi ste uvrijedili kolegicu Burić na jedan odvratan način. Odvratan način. I to neću tolerirati. Pa nisam je uvrijedila ja. Izvolite sjesti, jer ćete dobiti, onda dobivate četvrtu opomenu i gubite danas mogućnost sudjelovanja u raspravi. Izvolite sjesti. Neću. Onda dobivate i petu opomenu i ne možete dva dana nazočiti sjednicama Hrvatskog sabora. Izvolite napustiti sabornicu. Ja sam rekla da je ponovio njezine riječi. Izvolite, samo malo, kolegice Orešković, molim vas, napustite sabornicu. Uzmite stvari i napustite sabornicu. Neću raditi pauzu, nema razloga. Nema razloga, izvolite napustiti sabornicu. Dakle, vidjeli smo pregled onoga što se zbivalo sinoć i noćas do otprilike koliko... 2.30. Kako doživljate ovu situaciju u kojoj Gordan Jandroković nije ni približno reagirao ovako na grube riječi kojih je bilo jako puno tijekom noći, osim kada su spomenuti Majda Burić i premijer u istoj rečenici? Pa dobro, oporbeni zastupnici moraju paziti na to koja im je povreda poslovnika. Ovdje je kolegica Dalija imala dvije povrede, oni su je čekali na toj trećoj, dok su ovi zastupnici HDZ-a koji su vrijeđali, Bačić se rijetko javlja za raspravu, on nije vrlo vjerojatno imao, izrekao je njemu Jandroković isto opomenu, ali mu nije bila treća, a evo na Deura ja mislim da nije ni reagirao, iako je svašta rekao. Premijera se po poslovniku ne može kazniti, ovo je njegov uobičajeni diskurs vrijeđanja opozicije, ali ja sam jučer, ne znam koliko je to javnost primijetila, po prvi put vidio jednog Plenkovića koji je nesiguran, kojem drhti glas, koji nije više tako siguran niti u ono što radi, niti u svoju buduću poziciju. To je meni pokazatelj da ankete koje oni vrlo vjerojatno rade pokazuju da će jako teško do nove većine nakon budućih izbora i da je zato Plenković nervozan. Posebno se bio okomio na mene kada sam mu rekao da će neovisne i slobodne institucije kada preuzmemo odgovornost propitati kaznenu odgovornost svih onih koji su ogriješili o zakon. On je to okarakterizirao kao prijetnju zatvorom, iako sam ja govorio o slobodnim i neovisnim institucijama, što je isto tako znak da se jako boje moguće promjene vlasti i toga da bi DORH, USKOK i naše institucije konačno mogle postati slobodne i neovisne sa odriješenim rukama, da se može dirati ne samo HDZ-ove ministre, nego ovaj najbliži krug Plenkovićevih suradnika i Plenkovića samog. Je li premijeru možda naprosto problem to što mora jako mnogo vremena trošiti na zaštitu sve većeg broja svojih ministara od raznih oblika prozivki u javnosti? Pa sigurno. Pazite, ovo je jedna afera gdje se radi o jednom ogromnom iznosu kojeg hrvatski građani uopće ne mogu pojmiti, da rade dva života, ne mogu te novce zaraditi. Te mislim novce... da je gospodin Bajs izračunao da je 150 godina potrebno da, s prosječnom plaćom. Pa dobro sam rekao, dakle, evo, dva života, to je nekakav... Ali puni radni staž. Puni radni staž.
Tako da u tom smislu radi se o ogromnom iznosu i to način na koji je taj iznos stečen, dakle na muci Slavonaca gdje su se ljudima eutanazirale svinje. Ja postavljam legitimno pitanje, dakle ako jedna firma ima javnu ovlast, ta privatna firma, naravno, kao i sve privatne firme, gledaju samo profit. I naravno da Agroproteinka želi da ima, da bude što više zaraze svinjskom kugom, da se što više tih svinja ubije kako bi ih ona zbrinjavala. A vlada je ta koja donosi odluke koliko će se restriktivno ići Dobro, ali sad bi se mi mogli igrati nas dvojica veterinara, ali ne igramo se ove dvojbe ne bi bilo da postoji više kafilerija ovdje. Tako je, da postoji više, odnosno najbolje bi bilo da firma koja ima javnu ovlast bude u državnom vlasništvu i da to radi. Zato smo mi postavili pitanje premijeru zašto država ne krene osnivanje državne tvrtke s javnim ovlastima koja bi se brinula o tome. Premijer na to pitanje nije želio odgovoriti, što pokazuje da nije to tako da se mi igramo veterinara, nego otvaramo jedno jako važno pitanje kako je moguće da Agroproteinka ima monopol i da ima javnu ovlast. I druga stvar, kada smo rekli da bi bilo dobro, budući da je Gordan Grlić Radman pogriješio, da ovaj iznos uplati u fond za pomoć ljudima u Slavoniji koji su pogođeni svinjskom kugom, ni na to pitanje niti ministar Grlić Radman, niti premijer nisu odgovorili. Poslao mi je jedan čovjek poruku, malo je morbidna, ali šaljiva. Rekao je da Gordan Grlić Radman ima 3 karcinoma, on se ne bi ni jednog odrekao, a kamoli 2 milijuna eura, jer je to takav čovjek koji je navikao zgrtati novac. Dakle, sasvim je jasno, dakle, profil te osobe nije netko ko može biti prva osoba hrvatske diplomacije. To su ljudi koji su navikli samo zgrtati novac, koji ne rade u državnom interesu i koji će, ja sam uvjeren, morati odgovarati zbog svojih postupaka politički na izborima. Ne, naravno, ne svi kazneno, ne želim generalizirati, reći svi ljudi u HDZ-u, svi ovi koji su dio vladajuće strukture su kazneno odgovorni, ali imaju sigurno političku odgovornost. Vidjeli ste što je bilo jučer kada sam rekao Hrelji, zastupniku Hrelji, da zahvaljujući njegovoj ruci Frane Barbarić ostaje na čelu HEP-a. Čovjek se uznemirio, počeo se derati iz klupa, nisam ga uopće uvrijedio, ništa mu loše nisam rekao, nego sam mu rekao političku činjenicu. Zahvaljujući rukama svih zastupnika vladajuće većine, opstaju i Barbarić, i Gordan Grlić Radman, i Milatić i ostali. Prozvali ste tada i Štromara koji je tražio da se kazni, ali bez pojašnjenja zašto. Pa, ja ne znam kakva je to uvreda. Dakle, gdje konstatirate da ako vlada bira predsjednika uprave HEP-a, a ta vlada opstaje na temelju vaših ruku u Saboru. Što sam ja to krivo rekao, osim što sam iznio političku činjenicu? Osim gospodina Hrelje, naljutili su se i neki drugi zastupnici tijekom sinoćnje rasprave. Međutim, zanima me sad još jedan detalj vezan uz ministra. Nekoliko puta mu je postavljeno pitanje oko okolnosti u kojem je njegova obitelj postala vlasnik Agroproteinke. Redovito izbjegava odgovoriti na to pitanje. Pa ne želi ništa o tome govoriti, a vidjeli ste ovaj uvodni govor njegov kojeg ste pustili, odnosno ne znam kad je to točno bilo, kada je odgovarao na ove optužbe. Tu se on referira i postavlja se kao nekav žestoki antikomunist, šalje poruke ovima koji su preuzeli stanove, koji su ložili parket jer su mislili da je to drvo. Dakle, pazite taj diskurs, dakle, velikog domoljuba, Hrvata, antikomunista. Dakle, njegov je otac bio komunistički moćnik. Dakle, ja neću nikome neću suditi zbog onoga što je bio njegov otac ili to, ali kad se vi postavljate i kada ste takav licemjer, glumite nekakvog velikog domoljuba i sad vi osuđujete te koji su 45. preuzeli stanove u središtu Zagreba, palili parket i misli da je drvo, a vaš otac je, pazite, bio jedan
komunistički funkcioner na važnim funkcijama u komunističkoj partiji, u tadašnjem društveno-političkom uređenju. Znalo se da ne možete biti direktor u jednoj takvoj firmi ako niste politički... Mislim, gospodin je bio i zastupnik u Livnu i u Duvnu, ako se ne varam. Tako je, tako da u tom smislu ta prodaja priče hrvatskim građanima i biračima je ono što mene, što ja nikako ne mogu progutati i zbog čega sam tako žestoko reagirao. A o samoj priči kako je došao do toga nije rekao niti riječi. Niti je na bilo koje pitanje koje je opozicija postavila dao bilo kakav odgovor. Još jednu stvar smo mogli vidjeti jučer ponovno, ali možda čak i intenzivnije nego ikada do sada. To je strategija premijera Plenkovića da, bez obzira na to što mu oporba prigovori, on uzvraća tezom da je oporba proruska zato što je glasala protiv vojne obuke Ukrajinaca u Hrvatskoj. Jeste li napravili političku pogrešku prilikom tog glasanja i trajno dali Andreju Plenkoviću metak? Ma kada Andrej Plenković spomene Ukrajinu uslijed ovakvih afera, ja mislim da svatko ko ima zrno razuma u glavi da će reći pa ovo je nevjerojatno. Oporba priča i pokreće opoziv ministra zbog afere oko imovinske kartice i svega ostalog, Andrej Plenković priča u Ukrajini. Što bi to značilo da ministar koji je prozapadno orijentiran, ako je Grlić Radman uopće prozapadno orijentiran, sjetimo se njegovog druženja sa Lavrovim i priče o toploj pjesničkoj duši. Dakle, što bi to, da ga to abolira od svih njegovih, ne znam, kaznenih dijela ili propusta zato što je prozapadno orijentiran. Dakle, to su smiješne priče. Ja ne znam ko savjetuje Plenković uopće to ili je to jedino što može reći i na što se može pozvati. Plin za cent još uvijek bez rasplata. Premijer svaki put poruči da će on odlučiti kad će nam saopćiti što namjerava napraviti. Što očekujete? Pa ja mogu samo najaviti da će vrlo vjerojatno idući tjedan ćemo imati nastavak afere Plin za cent, ali o tome će više kolega Troskot u danima koji dolaze. Aktualizirat će se ponovno pitanje Frane Barbarića i cjelokupne ove afere, a rekao sam što je ovdje posrijedi premijeru Plenkoviću su očito vezane ruke. Pavo Vujnovac je gospodar Hrvatske i Plenković sada važe što napraviti, kako se ne bi zamjerio Vujnovcu, kako ne bi Most previše politički profitirao jer su izbori jako blizu, ali će ga upravo to odlaganje i čuvanje Frane Barbarića koštati glave. I ova situacija s Grlićem Radmanom gdje je u Slavoniji već ova pobuna, vidimo kakvi transparenti su bili postavljeni u Vinkovcima, pa sad ide policija u represiju, ali i ova situacija oko afere Plin za cent. Vidjet ćemo odmah u nastavku emisije, kao da ste znali što slijedi. Bavimo se upravo tim transparentom i onime što se dogodilo čovjeku i što mu se događa nakon što ga je izvjesio. Ja bi volio ako bi mogao jednu aferu koju sam ovih dana otvorio, ne znam koliko imamo vremena, imamo li vremena. Dakle, postavio sam zastupničko pitanje vezano uz nabavu oružja za Ukrajinu, gdje je oštećeno Ukrajinsko ministarstvo obrane. Tu aferu je otkrio istraživački novinar Marin Vlahović i pazite što se događa. Meni odvjetnik Anto Nobilo prijeti, zovu me dakle da izbrišem status. Optužuje se tog novinara da je član kriminalne skupine jer su navodno gospodinu Zubaku koji je trebao nabaviti to oružje, Matijasu Zubaku i Zvonku Zubaku, netko u Češkoj je taj novac uzeo sa njihovog računa. I pazite na što se pozivaju. Šalju nekakav članak iz ukrajinskih novina da je dio te kriminalne skupine koja je Zubaku otuđila taj novac koji su mu Ukrajinci uplatili, sam češki predsjednik Fiala koji je inače poznat kao izrazito prozapadno orijentiran. Dakle, jasno je kakva je tu pozadina i priča posrijedi. Ja očekujem rasplet ove afere. Postavio sam pitanje predsjedniku Plenkoviću. Ne želim da Hrvatska trpi reputacijsku štetu ako je firma gospodina Zubaka izigrala ukrajinsku
Ukrajinsko ministarstvo obrane. Gdje je tu propust, odnosno odgovornost premijera? Oni su, ta firma je dobila dozvole za nabavu oružja. Postavlja se pitanje kako je dobila, je li vlada znala za ove transakcije između Ukrajinskog ministarstva obrane i te tvrtke koja djeluje i na području Republike Hrvatske, a navodno se pojavljuju informacije da je tu bilo još uključenih fantomskih tvrtki za nabavu oružja. To je sad već ogromni skandal. Piše se o tome na veliko u češkim medijima, slovenskim medijima, bosansko-hercegovačkim medijima, ukrajinskim medijima i evo, nadam se da će doći do raspleta te afere. Vi ne vjerujete u, znači, tvrdnju Antenobila i njegovog klijenta ih je netko u Češkoj prevario njih? Ja ne vjerujem u tvrdnje da češki predsjednik stoji iza toga da se nekome skida fiktivno novac sa računa. To mi zvuči jako nevjerojatno, ali ja bih volio da se, ako imaju dokumente, da ih ja neću a priori tvrditi ništa, ali mi se čini da su u ovom trenutku dokumenti puno više na strani ovoga što tvrdi Marin Vlahović. Gospodine Grmoja, puno hvala za sada. Buran tjedan nas očito čeka. Ne smijemo zaboraviti drugi krug priče o izbornom zakonu, a pogotovo ovo što ste najavili vezano za plin za cent. Puno hvala za danas. Hvala vama na pozivu.